Znate li koji je nakon sudara najveći izvor frustracije? Istraživanja tržišta koja smo proveli su pokazala dvije ključne stvari. Prva je da nakon što vam se dogodi šteta na vašem automobilu, sljedeći najstresniji trenutak je onaj u kojem ostajete bez vašeg vozila jer odlazi na popravak, a vi se morate organizirati kako doći do servisa i otići iz servisa. To smo za naše klijente riješili. Druga je da klijent nema informacije o tržištu servisa, o usporedbi, o kvaliteti i o izboru najboljeg servisa za popravak. I to smo riješili za naše klijente, jer servisi koji su ušli u ceo ovlaštenu mrežu servisa morali su zadovoljiti najzahtjevnije tehnološke standarde industrije. Dobro je biti u Croatia. Kao lider na tržištu svih osiguranja u zemlji, Croatia osiguranje s jasnim usmjerenjem na klijente kontinuirano razvija proizvode i usluge. To radimo kako bismo našim klijentima olakšali stresnu situaciju kada im se dogodi šteta. Razvoj i plasman usluge zamjenskog vozila samo je jedan primjer kako to uspješno radimo na zadovoljstvo svih sudionika u lancu. Ovu jedinstvenu uslugu na tržištu mogu koristiti Croatia osiguranje kasko osiguranici fizičke osobe, vlasnici motornih vozila koji žive užurbanim načinom života, oni koji su zaposleni i nerijetko imaju obitelj, naravno i svi koji žele kasko, a još ga nemaju, ili oni koji imaju kasko, a ova usluga im je jako važna u slučaju nesreće. Možda neće, ali nekad ipak hoće. Taj stresan trenutak. Koga zvati? Kako se organizirati? Dođete s vašim vozilom na prijavu i procjenu šteta u Croatia osiguranje te ga zatim odvezete u jedan od 64 Croatia osiguranje ovlaštena servisa diljem zemlje. U Croatia osiguranje ovlaštenom servisu vam djelatnik uruči ključeve vašeg zamjenskog automobila kojim se možete dalje odvesti u vaš dan. To vam je vozilo na raspolaganju sve dok se vaše popravlja. Kada je popravak završen, u servisu preuzmete vaš automobil i vratite zamjenski. I ne zaboravite, garancija na popravak je doživotna, a štete rješavamo u 5 dana. Croatia osiguranje je vodeća kompanija na tržištu u inovativnosti, pouzdanosti i usmjerenju na naše klijente. Dobro je biti u Croatia.